Antarktika. Beskonačno prostranstvo snijega i leda. Najjužniji, a ujedno i najhladniji, najsuši i najvjetrovitiji kontinent na zemlji. Norvežanin Roald Amundsen i njegova ekipa prvi su ljudi koji su 1911. godine stigli do samog južnog pola. 35 godina kasnije Admiral Byrd predvodio je tada najveću američku ekspediciju na Antarktiku. Što je bila operacija High Jump? Što su Admiral Byrd i njegova ekipa tamo vidjeli? Postoje li zaista golema neistražena prostranstva na južnom polu? Što je pisalo u tajnim spisima zapovjednika Davida Bangera? Jesu li članovi ekspedicije zaista sudjelovali u sukobu s drugim oblikom inteligencije? Odgovore na ta pitanja saznaćemo u sljedećim minutama. Antarktika je najjužniji kontinent na zemlji koji je gotovo u cijelosti prekriven ledom. Nema ni jednog službenog stanovnika, no ondje borave brojni znanstvenici koji provode istraživačke ekspedicije. Te su ekspedicije danas uglavnom znanstvenog, a ne pustolovnog karaktera kao što je to bio slučaj u prošlosti. Jedna od takvih istraživačkih ekspedicija bila je operacija High Jump predvođena admiralom Byrdom. Admiral Richard Byrd bio je jedan od najpoznatijih američkih istraživača 20. stoljeća. Tijekom Drugog svjetskog rata služio je u američkoj mornarici, a nakon toga je nastavio sa svojim istraživačkim ekspedicijama. Prema zapisima, Admiral Byrd prvi je preletio sjeverni pol 1926. godine, a 1929. godine postao je prvi čovjek koji je uspješno preletio južni pol. No ono po čemu je Admiral Byrd najpoznatiji jest operacija High Jump. Operacija High Jump u tom je trenutku bila najveća američka ekspedicija na Antarktiku. Započela je u kolovozu 1946. a trajala je do ožujka 1947. godine. U ekspediciju je bilo uključeno oko 4700 ljudi, 13 brodova, više od 30 zrakoplova, ledolomci i podmornice. Cilj ove ekspedicije bio je kartirati dijelove Antarktike, prikupiti meteorološke i geografske podatke te testirati ljudstvo i opremu u ekstremnim uvjetima. No to nije ono po čemu je ova ekspedicija postala poznata. Ekspedicija admirala Byrda završila je znatno ranije nego što se očekivalo. Tijekom ekspedicije izgubljen je jedan hidroavion, pri čemu je nekoliko članova posade poginulo. No ono po čemu je ova ekspedicija postala poznata i ono o čemu se i danas govori jesu izjave admirala Byrda nakon njezina završetka. Postoje dva službena intervjua u kojima admiral Byrd iznosi tvrdnje koje ovu ekspediciju čine predmetom zanimanja i gotovo 80 godina poslije. U ožujku 1947. godine, nakon povratka s operacije High Jump, admiral Byrd dao je intervju čelijanskim novinama El Mercurio. U tom intervjuu Byrd izjavljuje da bi Sjedinjene Američke Države trebale ozbiljno razmotriti obranu od mogućih napada neprijateljskih zrakoplova koji bi mogli dolaziti preko polarnih područja. U slučaju novog rata, SAD više ne bi mogao računati na oceane i udaljenost kao prirodnu zaštitu. No ono što se posebno ističe je sljedeće. Izdvaja se Byrdova izjava u kojoj kaže da bi Sjedinjene Američke Države mogle biti napadnute letećim objektima koji mogu letjeti od pola do pola nevjerovatnom brzinom. Mnogi su ovu izjavu povezali s NLO-ima, no izvorni španjolski tekst koristi izraz aviones hostiles, što znači neprijateljski zrakoplovi. Skeptici tvrde da je došlo do pogreške u prijevodu i da je Byrd mislio na ovozemaljske neprijateljske zrakoplove. No kao što ćemo kasnije vidjeti, postoje navodi da je ono s čime su se Byrd i njegova ekipa susreli na Antarktici zaista mogao biti neprijateljski zrakoplov, ali vanzemaljskog podrijetla. Drugi Byrdov intervju, koji se i danas može pronaći na internetu, datira iz 1954. godine. Pogledajmo što je Byrd rekao u tom intervjuu. Is there any unexplored land left on this earth that might appeal to adventurous young Americans? Yes, there is. And not up around the North Pole, because it's getting crowded up there now, because they find out it's really usable, not only to live in, but militarily. But strangely enough, there's left in the world today an area as big as the United States that's never been seen by a human being. And that's beyond the pole on the other side of the South Pole from Middle America. And I think it's quite astonishing. Byrd ovdje govori o golemom neistraženom dijelu Antarktike veličine cijelih Sjedinjenih Američkih Država.
Ovdje postoji nekoliko zanimljivih činjenica. Kako je ekspedicija na kojoj su otkrivena takva prostranstva završila tako naprasno? Zašto je nedugo nakon Byrdove smrti donesen ugovor o Antarktici? Postoje li zaista tajni spisi admirala Byrda i Davida Bungera? Pogledajmo što je navodno bilo zapisano u tajnim spisima admirala Byrda i jednog od zapovjednika zrakoplova koji su izvodili fotografsko kartiranje Antarktike, Davida Bungera. Za dnevnik admirala Byrda ne postoje službeni dokazi koji bi potvrdili vjerodostojnost tih zapisa. Prvi spomen tajnog dnevnika pojavljuje se krajem 70. i početkom 80. godina prošlog stoljeća. 90. godina pojavljuje se osoba koja tvrdi da je član Byrdove obitelji i potvrđuje postojanje takvog dokumenta. Također, ono što je zanimljivo je da prema dostupnim zapisima ljudi bliski Byrdu navode kako nakon operacije High Jump on više nikad nije bio ista osoba. David Bunger u svojim tajnim spisima navodi da je Byrd nakon te misije postao povučeniji i da je izgledao kao čovjek progonjen nečime o čemu nije smio javno govoriti. Pogledajmo sadržaj navodnog dnevnika admirala Byrda. Dnevnik započinje riječima: "Moram pisati ovaj dnevnik u tajnosti i tami. Nisam slobodan objaviti ono što slijedi." U daljnjem tekstu admiral Byrd opisuje tehničke detalje operacije. Opisuje vrijeme poljetanja, vremenske uvjete, visinu leta, stanje motora i slične tehničke pojedinosti. Navodi kako nakon nekog vremena instrument ploča počinje pokazivati neobične vrijednosti. Kompas prestaje raditi, a beskrajno prostranstvo snježnog pokrivača nestaje. Umjesto beskrajnih snježnih prostranstava pojavljuju se planine, zelene doline, rijeke i šume, a temperatura raste i postaje znatno viša. U dnevniku se također spominje susret sa životinjama nalik mamutima. Sljedeće što admiral Byrd navodno opisuje u dnevniku je susret s nepoznatim letjelicama, očito vanzemaljskog podrijetla. Te letjelice preuzimaju kontrolu nad Byrdovim avionom. Byrd također opisuje da je vidio ogroman grad izgrađen od materijala nalik kristalu. Dalje u dnevniku navodi da su ga po povratku s te misije odmah dočekali vojni obavještajci te da je bio podvrgnut višesatnom ispitivanju. Navodno mu je naređeno da o svemu mora šutjeti zbog nacionalne sigurnosti. Stoga u budućim intervjuima o tom događaju govori na neizravan način. Postoji i druga teorija o dolasku admirala Byrda na južni pol 1946. godine. Pogledajmo što kaže. Godine 1938. Hitlerov Treći Reich organizira službenu ekspediciju na južni pol pod vodstvom Alfreda Richera. Ciljevi misije bili su kartiranje područja i pronalazak lokacija za kitolov. Nacističke snage navodno su tamo gradile tajnu bazu. Vrlo često citira se izjava velikog admirala Karla Dönitza da je njemačka mornarica izgradila Führerovu neosvojivu tvrđavu na drugom kraju svijeta. Naravno, Treći Reich bio je poznat po svom okultnom i mističnom djelovanju, pa postoji navodi da su tražili ulaz u unutrašnjost zemlje. Iz ovog su se razvile dvije teorije o stvarnom razlogu operacije High Jump. Prva teorija kaže da su Amerikanci saznali za nacističku bazu te da su poslali admirala Byrda i tako brojnu ekspediciju na Antarktiku kako bi porazili nacističke snage i uništili bazu. Byrdova flota navodno je doživjela težak poraz i zato je operacija trajala tako kratko, odnosno završila tako naprasno. Neki zagovornici ove teorije tvrde da su nacisti možda imali i razvijene letjelice koje bi se mogle usporediti s onima o kojima je admiral Byrd govorio u intervjuu za Čileanske novine. Druga verzija ove priče govori da su nacisti tijekom svoje ekspedicije 1938. godine zaista naišli na ulaz u unutrašnjost zemlje i ondje ostvarili kontakt s Arijancima, visokim bićima plave kose i svjetlih očiju. Prema ovoj verziji, admiral Byrd dolazi na Antarktiku u potrazi za ulazom u unutrašnjost zemlje koji su pronašli nacisti. U toj potrazi navodno dolazi do sukoba Byrdove ekipe i civilizacije koja se nalazila u unutrašnjosti zemlje. U Byrdovu dnevniku navodno postoje zapisi da pripadnike te civilizacije zabrinjava korištenje nuklearnog oružja. Spominje se da uporaba takvog oružja utječe i na unutrašnjost planeta. Ovim tvrdnjama u prilog ide i činjenica da se ugovorom o Antarktici zabranjuje testiranje oružja tog tipa na tom području, no o tom ugovoru ćemo govoriti nešto kasnije. Pogledajmo sada ko je bio David Bunger i što piše u njegovim navodnim zapisima. David Bunger bio je zapovjednik američke mornarice. Njegova uloga u operaciji High Jump bila je zapovjedanje zrakoplovom koji je izvodio fotografsko kartiranje istočne Antarktike. Bunger je svakodnevno letio iznad neistraženih područja. Otkriće koje ga je službeno proslavilo dogodilo se u veljači 1947. godine kada je letio uz obalu Wilkesove zemlje. Bunger i njegova posada uočili su da se usred snježnog i ledenog krajolika nalazi područje drukčijeg izgleda.
Vidjeli su smeđa brda, plava i zelena jezera te gole površine tla. Nekoliko dana nakon tog otkrića Banger slijeće na jedno od jezera i postaje prvi čovjek koji je sletio na vodenu površinu tog područja. Cijelo područje dobiva naziv Bangerova oaza. No uz Davida Bangera i njegove prelete u sklopu operacije High Jump vežu se i druga otkrića. Otkrića koja nikad nisu službeno potvrđena. Otkrića koja je navodno opisao u svojim tajnim spisima pronađenima 2004. godine. Pa o čemu je tu riječ? Priča kaže da je David Banger tijekom operacije High Jump svjedočio događajima koji su bili toliko potresni da su navodno stavljeni pod oznaku nacionalne sigurnosti. Banger je zapisao te događaje i tijekom života pokušao objaviti rukopis. Zapisi su tiskani preko jednog malog izdavača, no samo nekoliko mjeseci nakon toga svi primjerci su povučeni iz opticaja. Barem se tako mislilo. Godine 2004. navodno je pronađen jedan primjerak teksta skriven u unutrašnjosti izdubljene Biblije. Pa što je pisalo u Bangerovim zapisima? Prema navodnim Bangerovim zapisima, prilikom jednog preleta uz obalu Wilkesove zemlje, njegova posada bilježi neobičajna elektromagnetska očitanja ispod ledenog pokrova. Banger i njegova ekipa slijeću te kroz pukotine u ledu primjećuju geometrijske oblike. Prema navodnim Bangerovim riječima, te su se strukture protezale kilometrima, a na mjestima gdje se led povukao otkrivali su se zidovi od tamnog kamena koji je prema njegovim riječima djelovao neprirodno. No drugi prelet iznad tog mjesta bio je puno dramatičniji. Prilikom drugog preleta iznad tog mjesta elektromagnetske smetnje bile su toliko jake da su instrumenti u zrakoplovu počeli otkazivati. Njegov kopilot, poručnik Davis, sve je to zapisao u svom izvještaju, a navodno je kamerom ugrađenom u zrakoplov snimio i dio krajolika. U sve te anomalije, poručnik Davis navodno je uočio siluete koje su se kretale između tih mističnih građevina. Priča kaže da je poručnik Davis odmah po povratku u bazu bio ispitan, fotografije su zapljenjene, a od tada mu se gubi svaki trag. No u Bangerovim zapisima navodi se još jedan mnogo šokantniji događaj. Prema opisu tog događaja, Banger i njegova ekipa navodno su poslani istražiti novootkrivene građevine. U ekipi su bili znanstvenici, marinci i mornarički časnici. Ekipa se spustila do građevina dok je Bangerov zrakoplov kružio iznad njih. Navodi kažu da ekipa primjećuje kako je temperatura kod ulaza u građevine znatno viša od temperature okolnog područja. U strukturu navodno ulaze marinci i znanstvenici. Elektromagnetska očitanja rasla su kako su se spuštali dublje u građevinu. Ekipa koja je bila unutar građevine prijavljuje pojavu plavkastih svjetala svakih nekoliko metara. Na zidovima je također bilo nešto što je izgledalo poput uklesanog teksta na nepoznatom jeziku ispisanog nepoznatim simbolima. U tom trenutku radio veza se prekida. Ono što se sljedeće dogodilo ostavilo je Bangera u šoku. Prema Bangeru iz građevine su navodno pobjegla dva mornarička časnika koja su svom brzinom trčala prema mjestu slijetanja. Iza njih iz te građevine izlaze bića koja Banger opisuje kao visoka i tanka te navodi da su se kretala na neobičan način. Dvojica časnika uspjela su se spasiti, a ostatak ekipe, njih 6, navodno je bio zatočen i odvučen natrag u građevinu od strane tih bića. Banger tvrdi da se imena šestorice otetih nigdje ne spominju, da zapisi o njihovoj službi ne postoje, te da je po povratku u SAD doznao kako su i njihovi dosijeji izbrisani. Zanimljivo je da Byrd i Banger prema nijednom navodnom zapisu nisu bili zajedno u opisanim misijama. Tu se može objasniti činjenicom da je Byrd bio vrhovni zapovjednik i glavni planer misije, te je letio znatno manje od Bangera, koji je bio jedan od operativnih zapovjednika letačih misija. Byrd je tijekom operacije koordinirao više radnih skupina. Kasnije se pojavlja više verzija koje povezuju Byrdovu i Bangerovu priču. Jedna od njih kaže da je upravo Banger pronašao ono što smo opisali u njegovom izvještaju, strukture ispod leda. Byrd nakon toga prelijeće još dalje i otkriva tajnu civilizaciju dok Banger pronalazi ulaz. Postoji druga verzija prema kojoj Byrd otkriva golema prostranstva koja nitko do tada nije otkrio. Nakon njega Banger sa svojom ekipom odlazi u misiju i pronalazi strukture ispod leda. Potom su Banger i njegova ekipa navodno poslani da istraže novootkrivene građevine, no tada bivaju napadnuti. Prema toj verziji, nakon napada Byrd odlazi u diplomatsku misiju s vođom novootkrivene civilizacije. Ovo su neslužbene teorije i plodna gađanja ljudi zainteresiranih za ovu temu. Ovime završava misteriozna priča o operaciji High Jump. 12 godina nakon završetka operacije i 2 godine nakon smrti admirala Byrda donosi se ugovor o Antarktici. Ugovor je u tom trenutku potpisalo 12 zemalja koje su bile najaktivnije u istraživanju Antarktike.
Argentina, Australija, Belgija, Čile, Francuska, Japan, Novi Zeland, Norveška, Južnoafrička unija, Sovjetski savez, Ujedinjeno kraljevstvo i SAD. Danas ugovor ima znatno više članica. Glavne odredbe ovog ugovora nalažu da se Antarktika koristi isključivo u miroljubive svrhe. Testiranje oružja na tom području strogo je zabranjeno. Također je zabranjeno izazivanje nuklearnih eksplozija kao i odlaganje radioaktivnog otpada. Svi teritorijalni zahtjevi država zamrznuti su radi izbjegavanja sukoba. Ugovor sadrži i niz drugih pravila koja određuju što se na Antarktici smije, a što ne smije raditi. Godine 1991. ovom ugovoru je dodan i Madridski protokol. Tim sporazumom Antarktika postaje prirodni rezervat posvećen miru i znanosti. Što je neobično u tim ugovorima? Zanimljivo je da su doneseni 2 godine nakon smrti vođe operacije High Jump admirala Byrda. Također, proučavajući ovaj ugovor i okolnosti u kojima je donesen, nekoliko stvari se čini neobičnima. Postizanje dogovora između SAD-a i SSSR-a u jeku hladnog rata. Dogovor velikih sila da nitko neće polagati pravo na taj teritorij niti ga prisvajati, te odluka da će kontinent biti pod posebnim međunarodnim režimom. A ono što je možda najneobičnije je činjenica da su se tog ugovora do danas svi bez iznimke pridržavali. Smrću admirala Byrda, a poslije i Davida Bangera, prava istina o ovim događajima možda će zauvijek ostati prekrivena antarktičkim snijegom. Samo će s vremena na vrijeme, pojavom navodnih dokumenata i neobjavljenih spisa, ponovo se probuditi znatiželja pojedinih entuzijasta o pravoj istini događaja koji su se odvili krajem 1946. i početkom 1947. godine na Antarktici.